ko se god želi pridružiti, neka dođe. Cilj projekta je istaknuti važnost međugeneracijskog druženja, boravak na otvorenom, istaknuti važnost priča i sjećanja. Znači, pozivamo sve one koji će doći na te naše obilaske da, eto, da sudjeluju i sami sa svojim sjećanjima, da ispričaju onim najmlađima koje će dovesti kako je nekad bilo živjeti u Puli i čega se najrađe prisjećaju, eto, tako da sa nama podijele ovoga, ono što njima bilo važno i značajno. I razgled će se održavati tokom 12. i 1. mjeseca, znači započinje u 10 sati ujutro i datumi su 27.12. Naša kolegica Ana će voditi, onda imamo 3.1. kolegi Igor i Barbara će voditi, 5.1. naša kolegica Danijela i 10.1. kolegica Mladenka i ja osobno ćemo provesti naše građane kroz Pulu. Počinjemo pred arenom, to uključuje ulazi u arenu i onda ćemo ići do povijesnog muzeja i na kraju završavamo do Memo muzeja i evo, veselimo se vašem dolasku. Naša kolegica Danijela će najaviti još jedan besplatan razred i to 13. siječnja, koji će biti organiziran na nivou cijele Hrvatske. Znači, ta besplatna vođenja počinju, znači, 13. siječnja u 12 sati, uvijek, znači, u isto vrijeme, u svim gradovima u Hrvatskoj će biti u isto vrijeme, sa ciljem promoviranja gradova u kojima naše stanovništvo, znači, konkretno živi, za lokalno stanovništvo, jer mi vodiči želimo da i njih educiramo, da su i oni, znači, upoznati, da malo bolje mogu prezentirati svoj grad i da postanu malo bolji ambasadori svoga grada u kojem žive.